Dobrodošli u Osječku dvoranu Gradski vrt. Upravo će se na parketu ove dvorane održati prvo odbojkaško natjecanje u Europi od početka pandemije koronavirusa. Europsko juniorsko prvenstvo za odbojkašice. Od 22. do 30. kolovoza ovdje će uz hrvatsku reprezentaciju igrati još Rusija, Turska, Njemačka, Bugarska i Francuska. Prvenstvo se održava u organizaciji Hrvatskog odbojkaškog saveza te u suradnji s gradom Osijekom i naravno uz posebne epidemiološke mjere. Više o svemu reći će nam današnji govornici. Pozdravljam mojim putem gospodina Borisa Filižotu, zamjenika gradonačelnika grada Osijeka, gospođu Valentinu Litvin, direktoricu Hrvatskog odbojkaškog saveza, gospodina Franu Žarića, stručnog tajnika Hrvatskog odbojkaškog saveza, gospodina Sašu Ivaniševića, izbornika juniorske ženske reprezentacije i našu kapetanicu Mirku Projekt. Evo, prvo pitanje za gospođu Biflin. Kako je bila kompleksna organizacija cijelog ovog natjecanja i pod kojim uvjetima će se održati ovo europsko prvenstvo? Prije svega, evo, svima još jednom dobrodošli i hvala vam što ste se odazvali u ovako velikom broju. Ja bih prije svega željela reći da je danas s nama ovdje trebao biti gospodin Tomislav Družak ispred Ministarstva turizma i sporta. Međutim, evo, nažalost, bio je spriječen. Ovim putem ipak bih htjela zahvaliti Ministarstvu turizma i sporta na podršci i sufinanciranju ove organizacije, jer u ovakvim teškim uvjetima i financijski i organizacijski vrlo zahtjevno teško da bi samostalno uspjeli iznijeti ovakvu kompleksnu organizaciju. Što se tiče same organizacije, kao i svako domaćinstvo velikog natjecanja, i ovo je isto tako europsko prvenstvo vrlo kompleksno i zahtjeva jedan studiozni pristup i pravovremeno planiranje i kadroviranje. Međutim, u ovako neobičnim okolnostima dakako da stvari postaju još kompleksnije i zahtjevnije. Željela bih se osvrnuti na specifičnost ovog natjecanja. Naime, ovo je prvo veliko europsko natjecanje nakon poduže stanke uzrokovane pandemijom koronavirusa. U međuvremenu je naša krovna organizacija, Europska odbojkaška konfederacija, raspisala niz epidemioloških mjera, jedan vrlo opsežan protokol vezan uz mjere kojih se igrači i organizatori trebaju pridržavati u organizaciji ovog natjecanja. Prije svega važno je napomenuti da će se samo natjecanje odvijati u potpunosti bez publike. Dvorana je zatvorena, omogućen je ulaz samo ekipama, članovima stručnih stožera i osobama koje rade u organizaciji, koji su svi morali proći testiranje. Evo, danas je obavljeno testiranje naše ekipe i kompletno svog osoblja u organizaciji. Sve ekipe koje nam dolaze u goste također se testiraju kod sebe u svojim matičnim zemljama i svi mogu doći isključivo sa negativnim rezultatima testa. Još jedno testiranje biti će obavljeno tijekom samog natjecanja, prije druge faze nakon ovog grupnog dijela, prije nego što se ekipe budu križale za polufinale i finale, odnosno za razigravanje 5. do 8. mjesto, ali to vam još dodatno može reći kolega Žanić. Evo, što se tiče same organizacije, vjerujemo da je sad već poprilično sve na svom mjestu. Ekipe su smještene u hotelu Osijek i to na način da je svaka ekipa na svom katu. Uz redovne sobe za svaku ekipu osigurana po još jedna dodatna soba za eventualnu izolaciju u slučaju nekih pozitivnih slučajeva. Igrači, igračice i kompletna organizacija su u potpunosti odvojeni od ostalih gostiju hotela, jedu u posebnim prostorijama pod posebnim uvjetima i naravno uz pridržavanje najstrožih mjera propisanih protokolom Europske odbojkaške federacije. Evo, što organizacija ovako jednog natjecanja znači za Hrvatsku odbojku, za Hrvatski odbojkaški savez? Pa gledajte, svaka organizacija natjecanja znači jako puno. Hrvatski odbojkaški savez već niz godina prije svega ulaže u razvoj mlađih dobnih kategorija kako bi se obogatio jedan seniorski pogon, ali i da bi se našim mladim igračima i igračicama omogućilo sudjelovanje na natjecanjima, međunarodnim natjecanjima najviših ranga.
Vjerujemo da ovakav pristup znači jako puno i u razvoju igrača i u njihovoj karijeri u buduće, ali i za promociju i za kvalitetu našeg sporta u Hrvatskoj. Hvala vam, gospođo Bipri. Evo sad ću Gospodine Žanić, koji je format natjecanja i kada se igraju sa utakmicama? Prije svega dobar dan svima i stvarno nam je velika čast i zadovoljstvo da smo se okupili u ovakvom broju. I za nas kao odbojkaški savez je vrlo, vrlo važno da imamo ovakvu medijsku praćenost za ovaj turnir koji počinje u subotu 22.8. i otvara ga utakmicom u 15 sati Turska i Bugarska. Potom je utakmica prva hrvatske reprezentacije sa Francuskom u 5.30 i 8 prvi dan zatvaraju Rusija i Njemačka. Sve naše utakmice će biti u istoj vremenskoj satnici u 5.30, dok ove ostale ekipe igraju u 3 ili u 8 u formatu natjecanja. Dosta je težak sustav, imamo znači dvije grupe po 6, jedna grupa u Zenici, jedna u Osijeku. Prva tri dana se igraju tri kola, nakon toga je dan pauze, potom nas čeka još četvrto i peto kolo. Nakon toga je izmjena ekipa gdje prve dvije ekipe iz naše grupe idu u Zenicu, odnosno treća i četvrta ekipa ostaju tu i čekaju treću i četvrtu ekipu iz Zenice da nas se priključe za razigravanje od 5. do 8. mjesta. Ekipe koje završe na 5. i 6. mjestu u grupi ispadaju iz daljnjeg natjecanja Europskog prvenstva. Važno je za naglasiti da prvak i doprvak Europe direktno idu na svjetsko prvenstvo, a dok treća i četvrta ekipa čekaju sa drugih kontinenta mogućnost da se eventualno plasiraju u iduću godinu na završenju svjetskog prvenstva koje je isto 12 ekipa. Zašto je dobar plasman na ovom natjecanju važan i što bi značio za budućnost hrvatske reprezentativne ženske odbojke? Pa mislim, prije svega svako mlađe dobno natjecanje je veliko iskustvo za ekipu i za cure koje se natječu. Tako bi se vratio na prošlu godinu gdje smo organizirali U16 Europsko prvenstvo također u Zagrebu, gdje su iz te generacije veštine curice bile priključene ovoj selekciji. Pa mislim da je to put i baza da uz rezultat ta djeca skupljaju iskustvo i imaju priliku igrati protiv najboljih ekipa u Europi kao što je Rusija, Turska, Srbija, Italija, Njemačka. To su sve ekipe koje su godinama u vrhu i koje same utakmice daju našim curama iskustvu koje je prijeko potrebno da se što prije priključe u seniorsku ekipu. Naravno, rezultat po rezultat uvijek znači kako za promociju, tako i za napredak na rang ljestvici i Europske i Svjetske federacije, ali mislim da uz rezultat poanta ovog natjecanja treba biti da 3-4, nadamo se više curica, se priključi seniorskoj ekipi i da imamo u budućnosti jednu široku bazu i koji će omogućiti da se i sa seniorkama pokušamo u dogledno vrijeme boriti za vrh. Evo, gospodine Žaniću, hvala vam. Hoću sad samo mikrofon. Evo, gospodine Filipota, što za grad Osijek znači organizacija ovakvih natjecanja i je li se potiče razvoj sporta u gradu? Evo, prije svega isto lijep pozdrav svima. Moram reći da evo, unutar tjedan dana imamo drugo veliko natjecanje u gradu. Imali smo Panoni Angelić koji je jedino na svijetu održano sukladno ovim epidemiološkim uvjetima. Dolazi nam Europsko odbojkaško prvenstvo i naravno grad Osijek je grad sporta, bez obzira da li se ljudi bave aktivno ili odnosno profesionalno ili amaterski, svi ostali koji se ne bave sportom, vole sport i ono što svi za nas kažu koji boravimo u Osijeku je da smo izuzetni domaćini i naravno taj jednostavno spoj ne može izostati i bez vrhunskih rezultata svih onih koji dolaze u Osijek.
svaka sportska manifestacija, odnosno natjecanje koje dolazi, nama je dobrodošlo. Ono što se mi moramo truditi u budućnosti je da privučemo što više sportskih natjecanja, ali s druge strane smo svjesni da za neka veća natjecanja, govorim svjetskoga ranga, imamo problem sa nedostatkom kapaciteta i to je nešto što u budućnosti moramo stremiti, odnosno da potaknemo razvoj smještaja dodatnih kako bi mogli ugostiti ona najveća svjetska natjecanja, s obzirom da infrastruktura sportska koju trenutno imamo zadovoljava je više nego ono što se od nas očekuje, a svi sportaši koji dolaze nakon natjecanja, ja mislim da gotovo svi imaju izuzetno pozitivno u ovom osjeku i u domaćinstvu. Kako ste zadovoljni sa suradnjom s Hrvatskim odbojkaškim savezom i vidite li prostora za unapređenje? Pa naravno, do sada, evo, to možemo vidjeti, jer nije ovo prvi put da ženska odbojka ima natjecanja u Osijeku. Mislim da imamo izuzetno korektan i dobar odnos, no to nije kraj, treba ga graditi i dalje. Ono što mi možemo, osim samih financijskih uvjeta i potpore, moramo omogućiti i još bolje logističke uvjete, nekima sam već sad i rekao, tako da je to nešto što trebamo raditi u budućnosti kako bi i druga natjecanja, a ja bih rekao i europska, ali ono što nam je želja da buduća svjetska, da bi Osijek mogao biti domaćin i takvih natjecanja. Evo, htio bih se još samo zahvaliti svima organizaciji, prvenstveno organizatorima. Moramo napomenuti da se nalazimo u jednoj epidemiološkoj situaciji koja je izuzetno s jedne strane izazovna i s druge strane pokazali smo da se i Osijek može, ja bih rekao, brzo prilagoditi novim okolnostima i da ćemo evo i ovo natjecanje pratiti na jedan drugačiji, odmjeren, ali isto tako i odgovoran način i pokazati da se sport u ovom trenutku može pratiti i preko, ajmo reći, virtualnom dijelu, preko platformi i televizije i evo našoj ekipi želim od srca i od grada da se bude jedna od prve dvije ekipe i na taj način da ostvari plasman na svjetsko prvenstvo sljedećeg. Hvala. Ima li možda neko pitanja kakvih još? Ja bih imao dodatno pitanje vezano za ovaj protokol oko koronavirusa. Što se događa s tom reprezentacijom? Sjeduju je izbacivanje ili postoje nekakva minimalna broj igračica koje mogu nastaviti, kako je to zamišljeno, vidjeli smo na nogometnom primjeru da imaju da mora biti minimalno 13 igrača i jedan golman da bi ekipa mogla nastaviti natjecanje u Ligi prvaka, Europskoj ligi, kako je ovdje to Prema preporukama Zavoda za epidemiologiju grada Osijeka u bilo kojim slučajevima eventualno neke povišene temperature, jer mi ne možemo prejudicirati slučaj povišene temperature da je automatski pozitivan na koronavirus. Ta igračica i njezina cimerica ili neka druga osoba i osoba s kojom dijeli sobu se stavljaju u izolaciju do trenutka dok se ne utvrdi da li su zaista pozitivni na koronavirus ili ne. Ukoliko se potvrdi prisustvo koronavirusa, odnosno zaraza da koronavirusom, izoliraju se samo osobe koje su zaražene, dok ostatak ekipe, ukoliko su testovi negativni, može nastaviti natjecanje. Koji je nekakav minimalan broj igračica koje moraju biti negativne da bi se natjecanje moglo nastaviti? Pa to je na službenom delegatu Europske odbojkaške federacije da procijeni u određenom slučaju, znači tako pravilo još nije propisano. Za sada su pravila takva da je minimalno 12 igračica koje moraju biti u zapisniku, međutim u ovakvim izvanrednim situacijama priklonit će se izvanrednim mjerama pa će se vjerojatno dozvoliti neko stupanje. Postavljam da će svaka reprezentacija dolaziti posebnim autobusima u dvoranu. Posebno će ulaziti svaka u dvoranu, u svačionice, izlaziti na parket. Znači, neće biti nikakvog kontakta između njih, ako
Individualna reprezentacija? Kontakta za vrijeme treninga neće biti, znači svaka reprezentacija ima svoj raspored i svoj prijevoz, svaka reprezentacija ima svoju svlačionicu. Važno je napomenuti da su sve svlačionice i prostorije u dvorani dezinficirane i zatvorene do dolaska ekipa. U trenutku kada ekipe dođu, svaka ekipa će dobiti svoj ključ od svlačionice u kojoj će moći ući samo oni i eventualno po potrebi još osobe koje će onda to dodatno dezinficirati. Dvorane će se dezinficirati nakon svakog treninga i nakon utakmice. I još samo jedno možda banalno pitanje, ali vidjeli smo evo na primjeru Lige prvaka da je svaka momčad koja je došla u Lisabon dobila dnevno 210 bočica vode. Jeste vi nešto tako zamislili ovdje neku količinu? Kod nas, znači u organizaciji odbojkaških natjecanja je voda već odavno pravilo. Dakle, kod nas je flaširana voda obavezna i za zagrijavanje, i za treninge, i za utakmice, a u hotelu isto tako također sve reprezentacije i sve osobe iz organizacije dobivaju vodu u bočicama uz obroke. Tako da to je kod nas standard. Hvala. Zahvaljujem se. Molit ću izbor gospodina Ivaniševića i našu Mirtu da mi se pridružili. Hvala svima još jednom. Hvala. Gospodine Ivanišević, u Osijeku ste se okupili još 5. srpnja, kako su protekle pripreme i kako ste zadovoljni s uvjetima u Osijeku? Evo, najprije ću vas lijepo pozdraviti u ime cijelog stožera Hrvatske odbojkaške reprezentacije u 19. i naravno u ime svih mojih cura. Da, okupili smo se 5.7. došli smo u Osijek, pa mislim da ako sve pripreme, tako i ove naše, cilj je na kraju doći svi zdravi na prvu utakmicu 22.8. protiv Francuske. U tom kontekstu mi za sada nemamo nikakvu ozbiljnu neku ozljedu, što se nadam da će i do subote potrajati. Čekamo jedino taj drugi dio što je danas, ajmo reći, novo normalno. Čekamo te rezultate testova, nadamo se da će se biti negativni i da će cure u ovom sastavu koji smo mi odabrali, tih 12 djevojaka, da će predstavljati Hrvatsku u već od prve utakmice sa Francuskom. Uvjeti su fantastični, domaćin stvarno već zadnjih mjesec dana i više. Hvalimo domaćina, uvjeti mislim da se ne može posramiti niti jedne pripreme, čak i senjorskih reprezentacija. Imamo sve što nam treba da postignemo što bolji rezultat. Iskoristit ću priliku i zahvalit se u ime stožera, u ime igračica, svoje osoblje hotela Osijek u kojem smo smješteni, jer stvarno su nam omogućili jednu pravu obiteljsku atmosferu, što mislim da za ove, to su ipak mlade cure koje nisu 40 i nešto dana su daleko od svoje obitelji, mislim da je to jako važno i stvarno vam od srca im to zahvaljujem i mislim da je curama puno brže vrijeme prošlo u takvoj jednoj lijepoj atmosferi i da su sada baš spremne za pokazati svoj maksimum već u subotu. Evo, koja su vaša očekivanja na Evropskom prvenstvu? Krenuli ste s analizom protivnika, možete li nekoga izdvojiti koji bi on bio onako najveći konkurent? Pa, mislim, nemamo šta skriva, stvarno je skupina jaka, teška, u toj skupini smo mi najslabija ekipa, po meni po nekoj individualnoj kvaliteti i po nekom, ajmo reći, iskustvu igranja jakih utakmica. Ako samo pogledate, Rusija je prvaka Europe u tom godištu, Bugarska i Turska su treća i četvrta plasirana, Nizozemska je bila šesta na Europskom, ajmo reći, Francuska nije bila na to Europskom prvenstvu, ali opet Francuska ekipa koja se dvije godine priprema zajedno u istom klubu, i igra puno jaču ligu nego što je konkretno Hrvatska liga i to je recimo taj neki minus usporedbi sa nama, ali zato smo i imali duže pripreme da te dvije godine što je Hrvatski odbojkaški savez investirao u ovu generaciju stvorimo neki sustav igre koji bi možemo već smanjiti tu individualnu razliku u toj individualnoj kvaliteti. I vjerujem da smo došli do toga, vjerujem da kao domaćini smo imali pravo birati raspored utakmica nakon ždrijeba. Odabrali smo Francusku, ne zato smatramo da je najslabija ekipa u skupini, nego smatramo da će biti neko iznenađenje te skupine. S obzirom da dvije godine igraju jaku ligu, svi su zajedno uigrani su. Mislim da je u toj prvoj utakmici, ako odigramo onako kako smo odradili te pripreme, mogli bi biti
ostvariti neko, nadam se, iznenađenje i onda već sa Njemačkom koji smatramo da je u našem rangu ekipa otvoriti turnir onako kako želimo, a onda nakon te dvije utakmice, ako to bude kako treba, ja vjerujem da možemo puno napraviti. Hvala. Možeš samo ime i prezime. Da. Mirta, kako su protekle pripreme i kakva je atmosfera u ekipi? Pa evo, dobar dan svima. Pripreme su protekle odlično, vrijeme nam je stvarno brzo prošlo, zvuči puno mjesec i pol, ali uz tu obiteljsku atmosferu i svakodnevne treninge, to je dva puta dnevno treninge, brzo je prošlo i evo već brojimo dane do Europskog prvenstva, jako smo uzbuđene i jedva čekamo. Atmosfera u ekipi biti će jako bitna, budući da nažalost nećemo imati gledatelja, pa kako atmosferu svi vi stvorite, to će biti prvo važno. Tako je, imamo, hvala Bogu, vesele igračice koje nekad čak i prejako navijaju, ali to će nam dobro doći na ovom prvenstvu koje će biti bez gledatelja i osjetit ćemo međusobnu podršku od nas cura i od cijele ekipe. Evo, koja su tvoja neka očekivanja budući da već znamo sve protivnike, krenuli ste s analizom, što ti očekuješ? Pa ja isto očekujem da ćemo s tom Francuskom nešto napraviti. I ako to krene dobro, da ćemo i dalje pokazati sve najbolje što možemo. Skupina je teška, ali sa svima se da igrati. Ako ćemo se mi držati onog što treniramo svaki dan. Evo, Mirta, hvala ti. Ima li možda nekih pitanja za izbornika, za Mirtu? Evo, za izbornika, mal broj pripremnih utakmica plus ove cijele situacije. Koliko je to sad hendikep prije ovih teških momenta? Hvala na tom pitanju. Je veliki hendikep. Pogotovo u ovom kontekstu što sam rekao da te reprezentacije su imaju tu neku veću individualnu kvalitetu, odnosno da su igranije, igraju jače lige nego što je naša. I jednostavno smo nadali se da veći dan priprema, više prijateljskih utakmica, dođemo da smanjimo tu razliku u toj individualnoj kvaliteti. Nismo imali, nažalost, imali samo dvije prijateljske utakmice, 6 planiranih, ali tako je kako je, nemamo šta puno, više smo se bavili nekom videoanalizom, uspjeli smo nabaviti neke videomaterijale, tako da pripremamo se i vjerujem da ćemo mi za Francusku u subotu već biti spremni. Htjela bih samo na kraju naglasiti da će se ovo Europsko prvenstvo igrati bez gledatelja i nažalost bez nazočnosti medija, a tako da će Hrvatski odbojkaški savez nakon svake naše utakmice izlaziti vani sa vijestima. U slučaju da neko treba neku izjavu, možete me slobodno kontaktirati i stojat ćemo svima na raspolaganju. Hvala vam još jednom na dolasku. Ugodan dan.